Jučer je u Zapadnoj Hercegovini održan jedan od najvećih derneka u povijesti tog kraja. Zvijezda večeri bio je i finalist i farmer Kazanova Josip Ivančić. Nastupom pred čak 5000 obožavatelja Josip je definitivno potvrdio da pred njim stoji blistava glazbena karijera. Anja Stevović i Gordan Vasić. Ajmo ruke da čuje! Radica si! Je li Jelena Bosančić kraljica njegovih diskoteka? Za sad možemo samo nagađati, no jedno je sigurno. Josip Ivančić definitivno ne nosi bez razloga titulu kralja hrvatske dijaspore, jer samo se kralju dođe klanjati čak 5000 obožavatelja. U Kočerinu, mjestaštu između Posušja i Širokog Brijega, Josip je i staro i mlado svojim pjesmama doveo u stanje transa. Pa ljudi oduševljeno prilaze i govore legendo, kralju, ono, ne vjerujem, stvarno ne vjerujem, malo sam se izgubio u svem ovome, godinama već pjevam i bavim se i glazbom, ali ovako nešto da doživiš stvarno, ono, moraš biti stvarno presretan, ne znam, nemam stvarno riječ, evo dobio sam čak od jedne curice srce i piše Josip. Zvijezda je rođena, ili možda bolje reći, uzdigla se do neslučenih visina, jer iako se Josip glazbom bavi već puno desetljeća, skromno priznaje da enormnu popularnost može zahvaliti sudjelovanju u Farmi. Iako mu je pobjeda za dlaku izmaknula, ni sekunde ne žali. Ja mislim da se vi morate složiti da je ovo pobjeda moja. Ono, ljudi me zovu masovno sa svih strana, Slavonija, Istra, svi me klubovi zovu, ono, stvarno euforija momentalno vlada. Tako da mislim da su definitivno vrata otvorena. A svoja vrata u 10. mjesecu otvorit će i još jedna Josipova diskoteka. Ni manje ni više doli u hrvatskoj metropoli. Pripremam stvarno nešto da eto, zagrebačka mladež i ljudi koji dođu u Zagreb, da jednostavno imaju se di zabaviti, ono baš pravo. No ni to nije sve što nam miljenih ženskih srdaca sprema. Josip već ima asa u rukavu za proboj na hrvatsko tržište. Sad radim taj jedan singl koji će biti prihvatljiv za hrvatsko tržište, radi ga jedan renomirani ugledni autor u Hrvatskoj, otkrićemo to za par dana. A da između ovogodišnjeg pobjednika Kikije Rahimovskog i drugoplasiranog Josipa ne vlada rivalstvo, već pravo prijateljstvo potvrđuje činjenica da dvojica farmera ozbiljno rade na pripremi svog dueta. U biti trebalo bi to biti jedan duet koji će biti isto rock s elementima etna. Mislim da će biti nešto totalno zanimljivo za hrvatsku publiku. I šećer na kraju, to jest važan podatak koji nam nikako ne smije promaknuti. Josip nam je priznao da je Jelena Bosančić već posjetila njegov dom u Tomislavu.